Zahvaljujem. Dobro, pa molim da ostavite još malo mape, zbog kadrova je fotografija, ministar Mirko, ako možete. Mirko Filipović, ja se zahvaljujem na činjenici da smo potpisali ovaj sporazum. Znate iz Mirkovog životopisa da je on bio pripadnik hrvatske policije, da je morao zbog sportskih obaveza sporazumno izaći iz sustava MUP-a, a evo danas se sporazumno vraća u sustav MUP-a kao već proslavljeni jedan od najvećih boraca u povijesti svjetskih borilačkih vještina, koji je pronio glas ne samo o Hrvatskoj, ne samo da je bio broj jedan na svijetu, već je pronio glas i o hrvatskoj policiji. Sam njegovo ime, sportsko ime Cro Cup, je govorilo samo za sebe i činilo ponosnim sve pripadnike hrvatske policije. Mi smo danas posebno počašćeni time što je uz razgovore koje smo imali, tu se zahvaljujem posebno i državnom tajniku Bilandžiću, načelniku akademije gospodinu Ćeliću, gospodin Bariću i Augustinoviću, koji su na čelu našeg zapovjedništva za intervencije u glavnom ravnateljstvu policije, koje vodi gospodin Milina, zapravo realizirali ovo današnje potpisivanje i od danas možemo reći da se Mirko vratio doma, ne u radni odnos, ali u statusu volontera koji će s jedne strane obučavati, educirati prije svega pripadnike naših specijalnih interventnih snaga, ali siguran sam da će sama činjenica da je on dio ovog tima, da je on dio obučnog sustava Ministarstva unutarnjih poslova biti magnet za nove generacije mladih ljudi koji će se opredjeljivati u budućnosti za policijski posao. Ja sigurno tu ima puno kvalificiranijih od mene koji mogu govoriti o važnosti tjelesne pripreme, o važnosti uvježbanosti policijskih službenika. Znamo da je to jedan od najtežih, najopasnijih poslova i zato činjenica da će ih obučavati, a i njihove trenere, jer bez pravih trenera nema ni pravih policajaca, Mirko Filipović daje, ja bih kazao, jednu novu kvalitetu i ozbiljnost svemu onome što radimo u ovim, evo, obnovljenim prostorima koje ćemo vam tek za nekoliko dana sve skupa pokazati, ali vidite, ovo je zgrada koja je bila uništena u potresu. Mirko, hvala vam lijepo u ime svih pripadnika policijskog sustava, u ime Ministarstva unutarnjih poslova i u ime vaših prijatelja koji su ovdje, evo, skupa sa nama. Se osjećam, ovo je jedna pilot. Nalazimo se u prostoriji koja je bila jedna od predavaonica kad sam bio, dok sam bio polaznik Policijske akademije. To je sad obnovljeno, ali to je ta soba, ovaj, definitivno. Evo, lijepo mi se vratiti ovdje. Na sve je krenula inicijativu gospodina Ćelića i gospodina Bilandžića. Pozvali su me, imali su jedan plan da se uključim u jednim dijelom u obuku naših pripadnika, naših specijalnih snaga, od specijalne policije, interventne policije. Koliko sam ja shvatio, to će biti izabrani ljudi, odnosno instruktori svih iz nekoliko, jel, zapravo imamo specijalnu policiju u Splitu, Osijeku, Zagrebu i Rijeci, jel, pa će nekoliko najbolji njih doći. Eto, ja ću dati sve od sebe, ne prenesem znanje koje sam ipak skupljao više od 30 godina. Siguran sam da imam dosta to naučiti i mislim da znam način i pokazati im ono što treba. To neće biti, naravno, ni high kick, ni direkt, niti njima to treba na takav način. Treba jednostavno naučiti ljude kako da osposobe svoje tijelo, kako da... Ja sam uvijek govorio i na tim seminara koje sam držao vani. Mislim da su malo njih to shvatilo, da u bilo kakvom sukobu
tjelesnom sukobu, jel, borbi. Jedino oružje koje imate je vlastito tijelo. Znači, vi morate od tijela, od svog tijela napraviti oružje. Jel, raditi na svim sitnim detaljima i to ono što ću ja njima ovaj prediti. Prvo tijelo, to je prvi preduvjet da bi svi mogli s tim baviti. Prvo dovesti tijelo na određenu razinu kondicije i snage prvenstveno, naravno to je kondicija. Evo ćemo raditi zahvata u zahvat, nekoliko najvažnijih zahvata koji su se iskristalizirali kao stvari koje prolaze ili koje se najčešće događaju na ulici, to ono što će njima trebati u svakodnevnom poslu i to ćemo svakako pokušati da budu što stručniji i sposobljeniji, što osposobljeniji u tom metu. Ja bio tamo, shvatio sam, nisam ja jedin koji to shvatio, ali niko drugi to nije predložio, pa sam predložio da li možemo da nam ovo bude dio službene odore, da ne moramo nositi košulje koje su vrlo komplicirane i nezahvalne i tako dalje, i onda je to gospodin Ćelić, ja ne znam kako, kojim je to kanalima išlo, da se tražio neko odobrenje od MUP-a ili što je tako bilo, Johnny. I onda je smo ovako puno praktični, ovako specijalna policija, naprijed je stajalo ATL Lučko. To je majica koja sam nekoliko puta izašao u Japanu i tako dalje, ali evo, uvijek mi je drago ovo vidjeti, jer ovo je